u glavu Fortenova, iznenađujuća vijest, što će to konkretno značiti u praksi? Je li to sad potpuna dominacija Vujnovca? Pa ja već dulje vrijeme govorim o tome kako je prvo Ivan Vrdoljak omogućio zapravo rast i jačanje Pave Vujnovca, kako je Plenkovićeva vlada od njega učinila gospodara Hrvatske. S ovim se taj proces zaokružuje. Ako pogledamo samo dvije Vujnovčeve najveće firme, dakle to su, evo sada, ako se ovo dogodi, Fortenova, Energija Naturalist, on kontrolira 10% gospodarstva Hrvatske, a tu još nemamo ni Pevex, nemamo ni Luku Vukovar, Luku Rijeka, Luku Ploče i ostale njegove tvrtke. Nitko u povijesti Hrvatske nije bio ovako moćan kao tajkun Vujnovac. Sjetimo se kako mu je ova vlada prodavala plin za 1 cent. Sjetimo se kako Plenković još uvijek Barbarića, čovjeka koji je za to odgovoran, drži na čelu HEP-a i ne smije ga dirati. To vam samo pokazuje kolika je Vujnovčeva moć. A u ostalom najbolje ćete vidjeti kolika je Vujnovčeva moć ako postavite pitanje o Vujnovcu ne samo članovima vladajuće koalicije, nego i dijelu oporbenih stranaka. To je čovjek koji je poklopio hrvatske institucije, koji je poklopio Hrvatsku obavještajnu, sigurnosnu obavještajnu agenciju. Bivši drugi čovjek SOA-e je jedan od onih koji s njim zajedno, dakle Josip Jurčević, preuzima Fortenovu. Sadašnji drugi čovjek SOA-e, Davor Franić, ima stan u istoj luksuznoj vili u Zagrebu, dakle s Marijom Radićem, zapravo prvim čovjekom domovinskog pokreta, s Josipom Jurčevićem i ostalima. Hrvatska je sigurnosno ugrožena zbog ljudi koji sada kontroliraju ne samo njeno gospodarstvo, nego i dobar dio njenih institucija. Moć će se tome snažno suprotstaviti. Znam da ova borba koju mi vodimo nije lagana, da će nas i koštati, ali spremni smo platiti tu cijenu jer želimo da u Hrvatskoj svi ljudi imaju iste prilike, da svi građani budu jednaki pred zakonom, da ovo ne bude Hrvatska tajkuna, korporacija i banaka, nego Hrvatska svih njenih građana. Tako da čekaju nas teška vremena, to je sasvim sigurno, ali i vremena u kojima se pokazuje tko ima kičmu, tko ima hrabrost i tko je spreman braniti hrvatske nacionalne interese. Procjena cijene 660 milijuna eura, a prije 2 godine samo ledo je toliko vrijedi, odnosno za toliko je problem. Kao što sam rekao, jasno je da je ovo jedan proces, jedna jednosmjerna ulica, dakle, u kojoj je Pavo Vujnovac imao poguranac hrvatske vlade za preuzimanje Fortenove. Isto kao što na svim, pa pazite, dva slučaja koja sam ja iznio. Mirovinski fondovi, to su naše mirovine, su otkupile od Pave Vujnovca hotel na Hvaru za dvostruko veći iznos od kojeg je on uložio. Dakle, on je uložio negdje oko 20 milijuna eura, a naši mirovinski fondovi, tu u kojima sjedi i predstavnik vlade, donose odluku da se taj hotel kupi za 40 milijuna eura. Samo od zarade, od tog hotela koji nikad nije radio, Pavao Vujnovac kupuje Baško polje. Neki procjenjuju da je to zemljište vrijedno i do 2 milijarde kuna. On kupuje to negdje za 20 milijuna eura, a načelnik Baške vode, HDZ-ovac, donosi odluku da se jedan dio tog zemljišta prenamijeni u građevinsko. Dakle, čime dodatno povećava vrijednost tog inače već vrijednog zemljišta uz more. Što bi ovo preuzimanje zapravo značilo po vašem mišljenju za tržišnu ekonomiju? Evo, neki od vaših kolega zastupnici kažu da je to praktički dovodi do doma. Pa jasno je, dakle, ako vam netko kontrolira samo u dvije firme 10% gospodarstva, onda znate koliko je taj moćan, koliko taj čovjek ima utjecaja na medije, na sve, na cjelokupno društvo, na institucije, na političke stranke. Ja bih volio da o ovom preuzimanju, vidio sam jučer da je Bartulica kaže da je ovo dobar potez, ja bih volio da pitate domovinski pokret i ovim putem bi i HDZ-u i domovinskom pokretu čestitao na ovoj akviziciji Fortenove.